Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u današnju emisiju. Naša gošća, gospođa je Bjanka Matković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, gledateljima. Nekadašnja političarka, nekadašnja članica vlade, saborska zastupnica, pamte vas u mandatu Sanadera, a danas vlasnica tvrtke za poslovni i medijski konzulting. Tako, kad ste u politici, uvijek nakon toga vam govore da ste bivši ministar, bivši saborski zastupnik, a danas evo, plivam poduzetničkim vodama i zadovoljna sam. Dobro, hoćemo onda uskoro reći da ste bivša poduzetnica, da ste se vratili u politiku? Pa ne bi ja to rekla. Nećemo. Ne bi ja to rekla. Nikad ne reci nikada, ali u ovoj fazi života ne. Sasvim je dobro ovako. Dobro, vas smo pozvali da malo prođemo ovu novi saziv Sabora, novu vladu ili staru vladu, kako kome više paše, nema nekakvih velikih izmjena. Ali ove godine, odnosno u ovom sazivu, svjedočimo mnogim aktivnostima koje se dešavaju po prvi put. Po prvi puta na konstituirajuću sjednicu nema predsjednika Republike. Po prvi puta u Saboru predsjedništvo preuzima osoba koja je to bila i u prošlom sazivu. Što još možemo očekivati po prvi puta? Pa mislim da jedna općenito svjetska situacija je po prvi puta. Korona, odnosno COVID-19 je uzrokovao uistinu velike potrese na svjetskoj sceni, što se naravno prelilo i u Hrvatsku, a i na hrvatsku političku scenu. Tako da puno toga što govorite je uzrokovano koronavirusom, znači uranjeni izbori, odnosno sad prije ljeta, pa do nekakvih sada aktivnosti, evo da zastupnici su danas prisegnuli pod maskama. Predsjednik države nije došao. Puno toga mislim da možemo novoga očekivati u sljedećem periodu, jer vidimo po tome kako se određene političke opcije bruse pod navodnicima da budu aktivni, da budu prepoznatljiviji i sada će svako gledati svoje mjesto pod suncem i gledat će Hrvatski sabor kao nekakvu pozornicu za pokazivanje i sebe osobno i svoje političke platforme svojih stranaka, tako da mislim da će biti vrlo interesantno. Samo se nadam da bez obzira što su prisegnuli pod maskama, da od Hrvatskog sabora neće napraviti maskembal. Ili je već napravljen maskembal? Pustimo malo pa da pogledamo. Da, dajmo im bar dat par mjeseci vremena za to, ali sad na putu prema vama čitala sam portale gdje eto, kažu da danas opet pa je ovaj na Twitteru objavio da je neko nekog uvrijedio. Pa ljudi vrlo neozbiljno shvaćaju politiku i zapravo to rekao ovo, rekao ono. Znate, ja sam svjedočila kao saborska zastupnica vrlo neugodnim situacijama i to nije ugodno gledati, sjediti unutra i slušati kako se oni sa sabornice ili sa svojih mjesta dovikuju, vrijeđaju jedan drugoga, pa onda zajedno ode u kafić dole popiju kavu ili se posvađaju na hodniku do kraja. To je vrlo ružno. Kao i na svakom poslu, evo u vašoj redakciji, u moje tvrtke ili bilo gdje drugi, očekuje se nekakva kultura koju svako nosi od doma. Znači, očekujemo da budu pristojni i da budu sukladno onome što Sabor je, hram parlamentarne demokracije, da se ponašaju za početak pristojno, a onda je parlamentarno i demokratski. Mnogi komentiraju da ovaj saziv Sabora ipak da će biti zapravo ipak malo pristojniji nego što je to bio prethodni. Ja se to iskreno nadam. Evo, kao običan građanin trenutno, ali kao neko sa 16 godina iskustva u politici, iskreno se nadam da će biti pristojniji. Mada prvi dan nisu baš krenuli sjajno. Da, znači li neki po tom prvom danu sudeći da možemo očekivati velike ekstreme, da ćemo se suočavati sa zapravo ekstremizmom u sadržaju koji to zapravo ne bi smio biti? Mislim da da, ali samo u jednom prvom periodu. Mm-hmm. Još uvijek su njihove oštrice vruće i oštre od izbora. Kroz par mjeseci kad se malo uljuljkaju, pogotovo novi saborski zastupnici, znate, fotelja vrlo brzo preuzme čovjeka i njih vrlo brzo ponese to od vrlo lagodnog radnog vremena, nedolaska na sjednice sabora, odbora i tako dalje. Te oštrice će se otupiti. Naravno, neki će pokušati biti ekstremisti u svojim izjavama, jer svaki put kada je kamera upaljena, oni pretpostavljaju da ih narod gleda, pa će pokušati pokazati se građanima da su tu da nešto rade. Međutim, ekstremizam nikada nije dobar, pa tako ni u ponašanju. Evo imamo primjer da je Plenković sastavio vladu sa manjinama, nije se priklonio ni jednoj stranci sa tog desnog spektra. Je li tako neutralizirao desnicu? Pa s jedne strane je.
s jedne strane je, ali ne može zbog stavova koji su desnica tijekom ove izborne kampanje pokazivala, nego prvenstveno zbog toga što krajnja desnica je htjela ucjenjivati HDZ. Ovime oni njima pokazuju da nisu potrebni. I tu oštrica te desnice je dosta otupljena, jer kada vi ne sudjelujete u vladi, a zapravo ste cijeli svoj put dolaska na parlamentarnu scenu i ulaska u Hrvatski sabor već gradili na tome da ćete vi biti te ruke koje su potrebne za sastavljanje izvršne vlasti bilo kojoj strani, pogotovo se prvenstveno Domovinski pokret je mislio i MOST da će biti potreban HDZ-u, kada se to nije desilo, nije to, znači to malo ipak, malo će se ta desnica malo stabilizirati, jer će biti samo u Hrvatskom saboru, a ne u vladi. Spominjete Domovinski pokret, pa i tu gospodina Miroslava Škoru. Poznajete ga iz prijašnjih... Poznajem ga iz političkog života, poznajem ga i privatno. Da li vas je iznenadio taj zapravo više smjer toj krajnjoj desnici? Da, zato što smatram da Miroslav Škoro nije naginjao krajnjoj desnici. Ja razumijem da postoje i pjevači na hrvatskoj glazbenoj sceni koji se odluče, evo, zato što se bolje prodaju neke ploče, jel, ili nekakvi CD ili nekakva vrsta muzike, pa onda odu ili u krajnju desnicu ili uzmu melos koji zvuči kao cajke, jel, ovoga, zato što misle da će to proći bolje. Mislim se radilo o krivoj političkoj procjeni i manjku političkog iskustva. Hrvatska od svoje samostalnosti gradi jednu demokraciju u kojoj krajnja desnica nikada sa stavovima koji su upravo antiprotivni i nacionalnim manjinama i pravima nacionalnih manjina i nekakvim drugim liberalnim društvenim stavovima ne može to tako proći. Tako da njegova politička agenda s kojom je krenuo sa Domovinskim pokretom mislim da nije bila u potpunosti promašena, odnosno išao je prema onom bazenu birača koje on procijenio da je puno veći od onog što je, zaboravljajući na vjerno HDZ-ovo glasačko tijelo. Što mislite, kakva je budućnost te stranke? Pa mislim da kroz sljedećih, ja sam dala 6 mjeseci u jednim internim gladionicama, kroz nekoliko mjeseci bojim se da će se njegov klub smanjiti. Neću reći raspasti, ali smanjiti. Jer ja ne vidim političko ljepilo, ne vidim srž, političku srž koja njih drže zajedno. Jer ponavljam, iz svega onoga što je bilo izrečeno tijekom predizborne kampanje, moglo se zaključiti da oni žele biti taj uteg na vagi koji će HDZ-u biti potreban za sastavljanje vlade, odnosno vlasti. To se nije desilo. Ja ne vidim to ljepilo koje ih može držati sada kad ne sudjeluju u izvršnoj vlasti. Je li za vas to sve neki novi smjer za HDZ? Sva ova događanja uoči izbora pa ovakav rezultat? Ne, nije. Takva stvar se ponovila. Ovo se sada ponavlja ono što je bilo 2003. godine kada je HDZ isto osvojio 60 i nešto mandata ili 2007. godine kada je također se manjine pozvalo da participiraju u izvršnoj vlasti, da budu sastavni dio vlade. Gospodin Slobodan Uzelac bio je potpredsjednik vlade. HDZ sa krajnjom desnicom nikada nije mogao formirati kvalitetnu izvršnu vlast. To ne govorim na temelju vlastitih iskustva, nego na temelju svih iskustva svih u nas, a to je eksperiment koji je bio sa Mostom i još nekim ljudima koji su bili krajnja desnica za vrijeme kada je HDZ vodio Tomislav Karamarko. Kolike su sličnosti imali ih uopće između Plenkovića i Sanadera? U političkom smislu centriranje HDZ-a na tu poziciju desnog centra, ne krajnjeg desnog, nego centra desnog centra, u smislu poštivanja nacionalnih manjina, njihovih prava, u smislu nekakve liberalizacije društva, jednostavno malo proeuropski stil vođenja i to je u redu, to je apsolutno u redu. Malo prije ste rekli da to ne govorite iz osobnog iskustva, ali kada biste morali... Zvučala je, jel da? Zvučala ali kada osobno. Biste morali govoriti iz osobnog iskustva, što biste rekli, što je to što je zapravo nekako obilježilo vaš boravak u Sanaderovoj vladi, odnosno što vam je najviše zagorčalo život?
Pa ja ne gledam na neke bitke koje sam vodila u životu kao nešto što je zagorčalo moj život, nego kao nekakve izazove koje sam ja uspješno ili manje uspješno savladala. Nije bilo zagorčavanja života, možda zato što je moj politički i obiteljski background bio takav da sam ja rođena u Njemačkoj, vratila se u Hrvatsku, ovdje školovala i meni je bila čast raditi za državu, bila mi je čast početi raditi u Ministarstvu vanjskih poslova kao u mojoj matičnoj kući. Kao dijete gastarbajtera, to je bilo onako meni velika čast. I u tom segmentu mislim da jedno iskustvo koje sam ja stekla kroz politiku i znanja koje sam naučila, to ne možete, vrijednost toga vi ne znate dok evo sad kroz život poslije, znači kroz ove poduzetničke vode, vi zapravo vidite da sam imala priliku stvarno bitnim pozicijama s kojim sam kroz ured premijera, znači imala pregled nad apsolutno cijelom državnom upravom, kako šta rade, koje ministarstvo, koji državni upravi, uredi, to je nekako iskustvo, nisu to bilo, nema ogorčenja. Sad upravo zato što ste u poduzetničkim vodama, moram vas pitati, bili ste u vladi, sad ste poduzetnica, da li je vlada i država napravila dovoljno za poduzetnike? Nije. Nije. A zašto nije? Ne, mene ljute nameti, koje poduzetnici plaćaju, a kojih moram priznat, jer sam ja sa fakulteta došla u Ministarstvo vanjskih poslova, to kao državni dužnosnik i službenik nisam bila toga svjesna. Nameti, međutim, redovito plaćamo poreze, razumijem da porez isto pune državni proračun, Hrvatska ima jako velike stavke na rashodnoj strani koje mora pokriti i to je isto meni razumljivo. Ti nameti koje mi plaćamo, razno razne naknade, to je ono što me ljuti, ali u zadnjih evo 10-15 godina i sama ta digitalizacija državne uprave i to je zapravo nešto što mislim da bi trebalo u ovom novom mandatu sa sljedeće 4 godine biti prioritet, da taj državni aparat koji je užasno trom, masivan, birokratski ograničavajući za poduzetnike ili za građane, da taj aparat treba napraviti fleksibilnim, na usluzi građanima, da to uistinu bude servis, da vi puno više stvari možete raditi online, a ne čekati u redovima, pogotovo sada u ovo vrijeme kad svaki fizički kontakt bliže ugrožava bilo čije zdravlje. To slušamo gotovo za svakih izbora, ali nekakvih pomaka nema. Je li rješenje ovih sada 16 ministarstava? Pa 16 ministarstava je dobar početak. Ono što je i premijer naglasio, oni će sada gledati, znači to ne znači automatski smanjivanje broja zaposlenih. Međutim, nekakva automatizacija i nekakva informatizacija samih procesa u sustavima koji postoje, vjerojatno će kroz neki period doći. Ja smatram da treba smanjiti državnu upravu, ona je preglomazan aparat, da djelatnici, i to je nešto za što sam se zalagala, ali to nikad mi nije uspjelo progurati do kraja, uvesti nešto što se zove zakon o odgovornosti. Znači da vi ako radite u državnoj upravi ili javnoj upravi na lokalnoj razini, morate biti servis i morate u svoje radno vrijeme odraditi posao u rokovima koji su predviđeni zakonima, podzakonskim aktima, a ne da ljudi na određene dozvole čekaju daleko, daleko iznad rokova. To koči, investicije, to koči jedan gospodarski razvoj, to koči imaju društvo u cjelini. Tko je stopirao da vam to nikada nije prošlo? Kad sam bila ministrica, pa vi zaključite tko. A nije Ivo Sanader. S mjesta državne tajnice u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, sada u Ministarstvo turizma dolazi i gospođa Nikolina Brnjac. Što očekivati od te nove ministrice? Jeste radile skupa? Ne, nismo radile skupa. Osobno gospođu Brnjac ne poznajem. Međutim, kako dosta radim i na nekakvoj promociji Hrvatske vani, znam koliko je važna ta suradnja Ministarstva turizma sa gospodarskom komorom, sa turističkom zajednicom i ostale stvarima. Pa ona ima iskustvo, koliko sam ja razumjela, i kroz Ministarstvo prometa i sada kroz predsjedanje Europske unije. Čula sam da je jedna mlada, evo, ambiciozna osoba i ako će unijeti energiju koju je unosila za vrijeme predsjedanja u to, mislim da može biti dobar promotor Hrvatske. Hrvatsku ne čine samo prirodne ljepote,
To je ono što mi stalno govorimo, da imamo krasno more, imaju drugi krasna mora, ali mi imamo tu jednu, evo ga, i prirodu, i kulturu, i gastronomiju, sve ono što ide uz to, ali imamo užasno veliki investicijski potencijal. Ja vjerujem da će i taj hrvatski turizam sa sobom, zajedno sa drugim institucijama, poput Ministarstva vanjskih poslova, raditi na jačanju te gospodarske diplomacije, da zapravo kroz taj način će se u novac slijevati u Hrvatsku, da ne ispadne su samo europski fondovi ono što pokreće hrvatski razvoj, nego da kroz nekakve investicije se napravi i ta gospodarska i turistička promocija Hrvatske. Ministar vanjskih poslova ostaje gospodin Grlić Radman. Kako ocjenjujete njegov rad i što smatrate da bi trebao poboljšati? Gospodin Grlić Radman je moj kolega još iz davnih dana 90. godina, krajem 90. godina prošlog stoljeća. On je jedan vrlo stručan diplomat, vrlo iskusan, profesionalan. Rad njegovog ministarstva nije lagan, bila sam tamo, znam kako to funkcionira. Ono što eto i njemu osobno želim, ali i svim zapravo kolegama u Ministarstvu vanjskih poslova, to je da diplomatska mreža postane uistinu promotor Hrvatske na gospodarskom planu. Gospodarska diplomacija u prvi plan. Hrvatska je članica svih međunarodnih asocijacija od NATO-a, Evropske unije, Vijeća Europe, UN-a, ali gospodarski taj potencijal naše zemlje je ono što bi sva predstavništva, svi naši DKP-i trebali promovirati i tu oni moraju biti jako, jako dobro informirani. Tako da upravljanje tim sustavom je veliki izazov. Samo da se malo sad vratimo na ova ministarstva, spajaju se Ministarstvo pravosuđa i Ministarstvo uprave, to su ipak dva područja koje zahtijevaju temeljitu, ja ću reći rekonstrukciju i velike ovoga reformske poteze. Može li to ministar Malenica po vama poduzeti? Pa može čim se oporavi od korone, evo i ovim putem mu želim da što prije ozdravi. Moram priznati da je mene osobno vrlo začudilo i iznenadilo spajanje ta dva resora. Zato što smatram da je državna javna uprava vrlo kompleksan sustav, jednako kao i pravosuđe. U pravosuđu ljudi očekuju velike pomake u smislu dovođenja sustava u red. Spajanje ta dva resora koji su vrlo, vrlo zahtjevni je veliki izazov. I eto, ja se nadam da će ministar Malenica uspješno ploviti u tome. On je bio i mlad dekan dolje i sada ima neko iskustvo ministarstva uprave. Treba će imati dobre državne tajnike, znači drugi ešalon ljudi, mora biti jako, jako dobar da mu pomogne u tome, zbog toga što je to vrlo, vrlo kompleksno. To je jedno spajanje koje mene osobno evo začudilo. Radovan Fuchs kao novi ministar obrazovanja, je li jedan to po vama? Kolega također bivši. Je li to po vama dobar potez? Mislim da je to dobar potez. Radovan je jedan vrlo profesionalan, vrlo sposoban političar. Ima iskustvo upravljati sustavom i ono što je sigurno, gospodin Fuchs nije konfliktan. Ja mislim da u sustavu obrazovanja, a vi me ispravite jer znate puno više vjerojatno o tom sustavu trenutno nego ja, u tom sustavu treba puno razgovarati i dogovorima i razgovorima dolaziti do kompromisa. Natezanje špage u temama koje su vrlo osjetljive, a koje utječu na to da naša djeca dobiju kvalitetno obrazovanje s kojim mogu biti konkurentni u Hrvatskoj ili vani, mislim da je to nešto gdje treba biti neko ko nema kratki fitilj, a gospodin Fuchs, koga ja poznam, nema. I za kraj, koliko vas je iznenadila uspjeh Možemo i koliko on može ili neće uopće ugroziti SDP? Iznenadilo me u maloj mjeri, zbog toga što sam očekivala njihov jako dobar rezultat u izbornim jedinicama koje pokrivaju grad Zagreb. To je bilo vidljivo iz nekakvih anketa koje su bile rađene, ali iz nekakvih vlasovog iskustva. Znate, kad vam desetak ljudi spomene u vrlo kratkom periodu u platformu Možemo i kao političku stranku, onda vidite da ljudi o njima razmišljaju. Ja ne mislim da oni mogu ugroziti SDP na nacionalnoj razini, ne. Međutim, vrlo interesantan prijedlog gospodina Grbina koji je rekao da bi, Peđe Grbina, koji je rekao da bi bio spreman njima dati gospodinu Tomaševiću kandidaturu za gradonačelnika. Ja osobno to nikad ne bi napravila tako, ali dobro, nisam ni ljevičar, pa onda mi je teško o tim stavima razgovarati. Platforma Možemo i njihova opcija sada će imati priliku kroz Hrvatski sabor pokazati koliko su oni ozbiljni.
To će se prvo vidjeti sad prilikom donošenja zakona o obnovi grada Zagreba. Vidjet ćemo, ono što bi ja stvarno pazila, da sve političke stranke prilikom donošenja toga nema pogodovanja nikakvih interesima, jer znate, puno puta ljudi iz vlastitog kuta gledanja gledaju nešto pa onda guraju pa malo ukrivo, a ovdje se to ne bi trebalo desiti. Njihova cijela politička agenda bila je slagana na Zagrebu, na rušenju Milana Bandića, na sada tom potresu. Ja živim gore u Remetama, pa znam, blizu smo epicentra, pa znam kako to trese. Moje shvaćanje potresa nije vjerojatno jednako kao nekoga koji živi iza Jaruna, iza Save, gdje manje trese, ali mislim da velika, velika doza ozbiljnosti ime sada trebalo bi biti prioritet u svemu tome što oni rade. Gospođo Matković, hvala vam na vašem gostovanju i vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala lijepa i vama. Poštovani gledatelji, hvala lijepa i doviđenja.